U Brčko distriktu su stvoreni uslovi školovanja u kojima sva djeca imaju jednake mogućnosti u razvoju tjelesnih, emocionalnih, društvenih i drugih sposobnosti. Inkluzivna nastava je djeci sa poteškoćama u razvoju dala mogućnost za promatranje, imitiranje i dodir sa djecom koja su tipično razvijena. Mi smo organizirali inkluziju na možda naš specifičan i poseban način, ali ono što je zapravo važno jeste da je ona organizirana na svim razinama obrazovanja. Tako imamo u predškolskom odgoju i obrazovanju od 380 djece koliko je uključeno u javni vrtić, njih 18 je sa lakšim poteškoćama uključeno u redovite grupe, a troje čak sa težim. Mi imamo trenutačno u vrtiću djecu koja imaju autizam ili Downov sindrom i oni su isto tako redovito uključeni zajedno sa pratećim stručnjacima koji su neophodni za takvu vrstu tretmana djece. Uključivanje djece sa poteškoćama u razvoju u redovnu nastavu prema riječima stručnjaka je poželjno jer se time zadovoljavaju njihove potrebe za socijalnom integracijom sa njihovim vršnjacima. Za takav rad, pored dobre volje roditelja i nastavnika, neophodna je pomoć stručnjaka u nastavi. U samo osnovnom obrazovanju imamo 20 defektologa svih profila. Imamo 4 psihologa i 12 pedagoga. Ako uzmete da imamo 12 devetorazrednih škola, onda vidite da je to mnogo više od jednoga po školi. Mi znači imamo također i takozvane specijalne kabinete u Brčko distriktu pri redovnim osnovnim školama. U te kabinete znači idu djeca sa težim oštećenjima ili djeca recimo koji imaju neke kombinovane smjene. Data je mogućnost svoj djeci da uče, igraju se i žive zajedno, te da se razviju osobe koje razumiju i poštuju jedni druge. Najbolji primjer je malena Ana Stipanović, koja je još od vrtića sa svojim vršnjacima. Njeni profesori ističu da im je velika pomoć u radu bila asistentica u nastavi koja je radila sa Anom. Stvarno s njom puno lakše, jer recimo drugo dijete kad pogledate, ono zna šta vi u stvari od njega hoćete, dok Ani morate prići, dotaknuti je i baš joj se ono direktno obratiti, neki znak da ste vi tu, da ona vas osjeti, a kad je asistent tu, znači puno više možete posvetiti pažnje drugoj djeci, jer znate da će asistent dodatni posao uraditi s njom. Jako je važno da se, znači, sredina znači, u kojoj dijete dolazi pripremi za tako nešto. Znači, prije svega treba obavijestiti znači, učitelja i djecu da će u njoj razredu doći jedno dijete koje ne vidi i da mu treba pomagati. A u svakom slučaju jako je važno znači, da i dijete, znači, kao i svako ostalo dijete i dijete koje ne vidi da ide u redovan raz sa svom ostalom djecom, jer upravo zbog toga da i druga djeca vide da smo mi različiti, nismo svi isti, ali ipak se dobro uklapamo. Obrazovanje je ogledalo društvene uključenosti i ono koristi prilike i stvara mogućnosti za učenje o različitostima. Kroz obrazovanje se podstiče zajedničko djelovanje u pružanju različitih usluga djeci sa posebnim obrazovnim potrebama i razvija osjećaj za društvenu pravdu i oslobađanje od predrasuda i stereotipa. Najveći izazov u implementaciji inkluzije u obrazovanju je prevladavanje predrasuda prema djeci sa poteškoćama u razvoju.